Zagreb je u žalosnoj situaciji u kojem mu centar doslovce propada. Činjenica da su javni prostori nestali zato što su ih prekrile terase kafića samo skriva napuštene zgrade, prazne zgrade, obrte koji nestaju, dućane koji nestaju svakodnevno i sele se na prsten zagrebački gdje se potpuno sasvim neharmonizirano razvijaju trgovački centri, shopping molovi, jedan sasvim nepotrebni import u našu europsku sredinu. Dakle, što se tiče Zagreba, centra Zagreba, javnog prostora i shopping centara, odnosno shopping molova, podijelio bih jedno svoje iskustvo. Prije nekoliko godina na faksu moj zadatak je bio osmisliti koncept na papiru, dakle ne onaj koji bi se u stvarnosti realizirao, ali ga promisliti od početka do kraja. Ideja za postavljanje tog dramskog teksta, moja ideja je bila da se postavi u jednom shopping centru u centru grada Zagreba. Da bi to napravio morao sam ipak malo primjeriti taj prostor, vidjeti što se unutra događa, koje su udaljenosti, kakvo je osvjetljenje. I jednu nedjelju navečer uputio sam se tamo i pokušao fotografirati taj prostor radi svojih edukativnih ciljeva. Međutim, pristupio jedan gospodin u odijelu u kojem je već trebao biti i zamolio me da to ne činim zato što je to privatni prostor jedne privatne tvrtke koju neću imenovati i da to u tom prostoru nije dopušteno. Ja sam mu objasnio da je to za sasvim bezinteresne potrebe. Malo smo vodili taj razgovor, nekako smo se usuglasili, ja sam morao otići u jednu sobicu, dati svoje podatke u slučaju ako bi se netko bunio ili ako se nešto dogodilo da me mogu nekako kontaktirati. Dakle, ja sam dobio svoje fotografije i relativno uspješno sam napravio taj koncept, ali to je bio moj prvi događaj, moj prvi susret sa onim što se naziva javni prostor, a što zapravo u svojoj biti nije javni prostor. Zašto nije javni prostor? Pa zato što javni prostor implicira da ga svi možemo koristiti unutar nekakvih pravila javnog morala koja su propisana, međutim nitko drugi nas ne može u tome ometati ili isključiti nas ako mi ne ometamo nikoga drugoga. Međutim, u ovom slučaju to nije bilo tako. Dakle, očito je fotografiranje tog prostora bilo ometanje privatnog vlasnika čiji je to prostor. Ono što želim reći je da mi često poimamo razne trgovačke centre kao javne prostore, kao prostore gdje se mi možemo ponašati kao građani bez nekih posebnih interesa. Međutim, to zapravo uopće nije tako. Nama je prostor kretanja tamo zadan, nama je vrijeme koje tamo možemo provoditi zapravo zadano, jer je jedan dio dana ti prostori znaju biti zaključani, mi njih ne možemo koristiti. Nama je način kretanja kroz taj prostor također uvjetovan tim prostorom, a to je prvenstveno jedna financijska, proizvodna, potrošačka djelatnost gdje smo mi zapravo, pod navodnicima, žrtve jednog lažnog javnog prostora, a cilj je samo da bismo zapravo potrošili novac. I ne mislim ja da je u tome nešto jako, jako krivo. Mislim samo da, evo iz ovog svog osobnog iskustva, a i iskustava nekih drugih ljudi i mnogih polemika koje su se vodile u Hrvatskoj zadnjih godina, jedan od primjera je Varšavska ulica u Zagrebu, da kada se radi o javno-privatnom partnerstvu, mislim da je vrlo dvojbeno što je tu zapravo javno. Meni se čini da je samo taj prostor koji je nekad bio javni, možda i ne baš uređen i ne baš adekvatan za korištenje javnog interesa, ali da je on zapravo postao u potpunosti privatni prostor u kojem mi možemo sudjelovati samo po određenim pravilima, ali ne kao građani, odnosno kao stanovnici određenog grada, nego prvenstveno kao potrošači. I mislim da to treba
javno reći, zato što sve ono što očekujemo od javnog prostora u smislu autentičnog življenja, života grada, načina komunikacije, u ovim nekim, možemo ih nazvati rubnim situacijama, u tom tipu javnog, a zapravo privatnog prostora nije moguće. Naravno, na to se odmah nadovezuje, odnosno možemo nastaviti temu sa pitanjem prometa, jer većina takvih javno-privatnih prostora ima osigurane garaže koje, dakle, direktno automobilski promet dovode do tamo. Pa onda zamislite jednog građanina koji dolazi u takav shopping centar. On će se sa svojim vozilom dovesti točno do onog mjesta gdje će potrošiti svoj novac, potrošit će ga tamo na onoliko načina koliko je taj vlasnik zamislio da taj građanin novaca može potrošiti, sjest će se ponovno u svoj auto, odnosno vozilo, platit će parkirnu kartu i vratit će se doma. Je li taj građanin bio u gradu ili je bio na izletu kod nekog privatnog vlasnika ili posjednika, možete sami odgovoriti na to pitanje.